Dobra večer. Iako je živio prije otprilike 570 godina, mi točno znamo datum njegova rođenja i smrti. Znamo čak i ime njegova psa. I da je brodom vozio u Mletke smokve, vino i bale sukna. Da je prvi upotrijebio riječ psihologija, utro put hrvatskoj leksikografiji. Da je prvi hrvatski pisac, a zasad zapravo i jedini koji je doživio svjetski senzacionalan uspjeh svojim djelima u jednom davnom 16. stoljeću bez pomoći interneta. A i prvi je napisao uistinu vrijedno umjetničko djelo na hrvatskome jeziku. Kako je sve to Maruliću pošlo za rukom, odnosno perom, odgovaramo o emisiji u kojoj nas uvodi interpretacija Josipa Gende iz 2001. godine. Počtovanom u Isukarsku, popu i parmanciru splitskomu, gospodinu Don Dujmu Balistriliću, kumu svomu, Marko Marulić umiljeno priporučenje s dvornim poklonom Milo Poskita. Svih dan svetih korizmenih, počtovani u sukarstvu gospodine i kume moj dragi Dom Dujme, privraćajući ja pisma Staroga testamenta, namirih se na historiju one počtene i svete udovice Judite i preohologa Loferna, koga ona ubivši oslobodi svu zemlju izraelsku jur od nadvele pogibili. Tu ih historiju čtući, ulize mi u pamet da ju stumačim našim jezikom. Neka je budu razumiti i oniki nisu naučni knjige latinske, ali ti dijačke. Da od te stvari poteći tvom otačastvu obojega jezika dobro umiću dar prikazati, odluči ih nasljedovati hitros ditce one, kio mladom litu starijih svojih darijući, naranče nadiju mirisnimi zelji, mažuranom, kuzmarinom, rutom, umiteljno naprave dar svoj, da zločudo loveći povekše uzdarje. Ja put zločudi njih ne perim, da samo onoga je hitra kićenja, jer inoga uzdarja od vas ne išćem, nego ko sam vele od prije našao ljubav, pravu i svaršenu izukarstu, ku mi stanovito nosite veće, jer sam dostojan, da koliko se pristoji pitomštini vašoj, ka svakomu priklonitiji i prijazniviji. Evo, bog historiju tu i svedoh u versih, po običaju naših začinjavac i još će po zakonu onih stari poet, od rojenja i sukarstova u puti godišće parvo nakon 1005 sat na 22 dni mjesec aprila u Splitu gradu. Spremajući se opisati vrline koje rese Juditu, Marulić je izrazio bojazan da ta zadaća nadmašuje njegove snage. Tako i ja sada osjećam, priznajem, strah od zadatka kako u pola sata izreći tko je bio taj vlasnik titule oca hrvatske književnosti. Marulić se u toj sumnji, u moć svojih riječi, možda može činiti skromnim, no on je itekako bio svjestan da je hrvatski Dante. Isto tako ja znam da nasuprot mene sjedi naš najposvećeniji marulolog, klasični filolog i prevoditelj, voditelj Centra za proučavanje Marka Marulića i njegova humanističkog kruga, dakle splitskog Marulijanuma, Bratislav Lučin, i zato neću brinuti. Dobrodošli u emisiju Što je klasik. Hvala lijepa, dobar dan, dobra večer. Dakle, konačno u klasiku otac hrvatske književnosti. I znamo da je uvriježeno mišljenje da je puno teže govoriti o suvremenicima, jer nemamo onu nužnu distancu da bismo koliko toliko objektivno govorili o nečijem opusu. Prema tome može se činiti da će nam vrlo jednostavno biti govoriti o Maruliću, odnosno o jednom piscu koji je živio prije pet, skoro šest stoljeća. No kod njega zapravo to nije tako. On se ne da svesti u neku jednoznačnu odrednicu. Zbog čega? To što ste rekli je vrlo točno i kad sam pokušavao definirati za sebe i za studente
Marka Marulića, onda sam došao do rečenice Marulića nije moguće definirati u jednoj rečenici. Zašto? Tome je onda posvećen čitav semestar predavanja, ali mi ćemo naravno skratiti. Kad god kažete neku tvrdnju o Maruliću, koja je točna, možete joj nešto dodati. Na primjer, ako kažete on je otac hrvatske književnosti, to je dakako točno. Tako ga zovemo, to je počasni naziv. Ali većinu, kudi kamo najveći dio opusa, on je napisao ne na hrvatskom, nego na latinskom. Ako to kažete, opet možete dodati da, to dvoje je točno, ali pisao i na talijanskom. Ne samo to, ne samo da možete dodavati, možete i kazati nešto suprotno. Ako kažete on je kršćanski pjesnik, poeta Kristijanus. Jest, to je točno, ali on je i poeta Ludens, pjesnik koji se igra, pjesnik koji piše ne samo nabožne stihove, nego i erotske stihove, dakle, imate i suprotnosti. Dakle, kad počnete redati nadopune i suprotnosti, onda vidite da to jako dugo traje. Da, on je zapravo čovjek dviju epoha. Dakle, i renesansni humanistički pjesnik i kršćanski moralist. A zapravo u tim dvojnostima nekako se uklapa i dva prezimena je imao. Marulić, Pečanić, Pečinić, tako ovisno. Da, Pečanić ili Pečinić, da. Na razne načine zabilježeno u dokumentima. Marulus, Marulić, pa čak i Marul. Dakle, imamo sve te oblike. Pisac na razmeđi epoha, da, na početku renesansnog razdoblja, dakle, njegov život točno obuhvaća to prijelazno razdoblje i, što je zanimljivo, on je suvremenik Gutenbergove galaksije. Marulić se rodio u Splitu, kao što znamo, 1450. godine, dakle, na sredini 15. stoljeća. Umro je 1524. Dakle, već smo duboko zagazili u 16. Već je renesansa se razbujala, recimo tako. Gutenberg svoju Bibliju tiska negdje oko 1455. I evo, dakle, kako Marulić odrasta, tako se tiskarsko umijeće razvija i buja i to je za njega također važan faktor. Ima dosta zanimljivu biografiju, a jako je interesantno da znamo točan podatak, znači datum i rođenja i smrti za tako autora koji je živio tako davno. Kako to? To je jako dobro zapažanje. Naime, nije samo po sebi razumljivo da znate točan nadnevak rođenja i smrti nekoga koji je živio prije 500 godina. Reći ću vam samo evo dva velika imena ili tri. Za Dantea znamo u kojem je horoskopskom znaku rođen, jer je on to rekao, ali ne znamo nadnevak. Za Erazma Rotterdamskoga, najvećeg svih humanista, ne znamo je li 406, 467, 469, to se ne da točno odrediti. Za Šekspira znamo kad je kršten. Pretpostavljamo da je rođen tri dana prije toga, otprilike, ali znamo godinu, dakle, i datum krštenja. A evo, za Marulića znamo točan nadnovak, rođen je 18. kolovoza 1450. Dakle, lav. To se slaže sa, inače, obiteljskim grbom. U obiteljski grb ima jednog lava koji stupa nad raširenim krilima. A umro je 5. siječnja 1524. E sad, ima jedno važno pitanje. Kako znamo to što znamo? Da. Kako znamo to što znamo? To je jedno od najzanimljivijih pitanja kad se bavite prošlošću. Ovo znamo zahvaljujući Marulićevoj biografiji koju je napisao njegov suvremenik, sugrađanin i prijatelj, također pjesnik Frane Božičević ili latinski Franciscus Natalis. On je mlađi Marulićev suvremenik, ali čovjek koji je odlično poznavao i Marulića osobno i njegova djela i možemo pokloniti potpunu vjeru onom što nam je Božičević ostavio kao podatak. Znamo da se volio jako lijepo odjevati, ali ne znamo točno kako je izgledao. Znamo da je njegov lik na novčanici od 500 kuna. S obzirom da tu novčanicu rijetko imamo u rukama, možemo provjeriti na internetu, to savjetujem gledateljima. Je li istina da je njegov život bio ispunjen samo književnim radom i vjerom, molitvom? Tu su sadržana dva pitanja. Jedno je li se odjevao lijepo ili se volio lijepo odjevati kao mlad čovjek. Jest, to znamo također od Božičevića. To je bilo u mladosti. Kako je izgledao, zapravo ne znamo, jer Božičević je ostavio jedan idealizirani opis njegovog lika koji nema baš jasne portretne karakteristike. Što se tiče novčanice, to je recimo nekakva malo modificirani onaj portret Meštrovićev na njegovu kipu.
A što se tiče toga, je li Marulić cijeli život samo bio zatvoren u sobi i pisao? Jest i nije. S jedne strane, kad pogledate koliko je toga napisao i koliko je toga pročitao, to strašno puno vremena iziskuje. A s druge strane, mi znamo da se on bavio i javnim životom, da je bio sudac Splitske komune, što je jedna od najviših dužnosti. Znamo da se bavio trgovinom, dakle, kao renesansni građanin, on je vozio robu sa svojih imanja na prodaju u Veneciju. Imamo o tome sačuvanih zanimljivih podataka. Znamo također da se negdje u starosti morao početi baviti upravljanjem svojega imanja. Naime, dotad je to taj posao vodio jedan od njegove braće, Valerije. Valerije je umro 1520. kad Marulić ima 70 godina. I Maruliću je toliko to teško palo da je napisao jednu pjesničku poslanicu prijatelju Božičeviću, koji mu je izrazio žalost i sućut zbog smrti brata. Marulić je zahvalio na izrazima sućuti i dodao: a evo vidiš, sad se moram, umjesto da se bavim knjigom, moram se baviti svojim imanjem, upravljanjem. To je bilo veliko imanje. Marulići su imali puno zemalja i kuća u Splitu i u okolici. Postoje i tragovi o njegovom pustinjačkom životu. O čemu se radi? Postoje, i to je nešto što je za nas još uvijek dosta zagonetno. Mi znamo sa sigurnošću da je on proboravio 2 godine na otoku Šolti u uvali Nečuja. To je bilo od 1509. do 1511. Tamo se bavio književnim radom, to znamo sasvim sigurno, i možda je to neka vrsta pustinjaštva. Međutim, jedan njegov suvremenik piše u knjizi koja je objavljena za Marulićeva života, u Marulićevu evanđelistaru, piše o Maruliću kao čovjeku koji živi družeći se sa divljim zvijerima, povučen od svijeta u šumi, dakle, nešto što nam nije posve jasno o čemu se radi, i to je jedan od izazova, jedno od otvorenih pitanja, od brojnih otvorenih pitanja koja nas još čekaju. A bio je i utamničen neko vrijeme? To znamo odnedavno, zahvaljujući otkriću mojega kolege iz Marulijanuma, Branka Jozića, koji je našao jedan arhivski podatak da je Marulić bio utamničen u Splitskom kaštelu, dakle u kuli koju je metačka posada imala u svakom svojem gradu. I bio je utamničen u kuli, a njegov brat i prijatelji su položili veliku jamčevinu da mu se samo omogući da ne bude zatvoren, nego da može unutar toga kaštela šetati. Dakle, da udahne malo zraka. Da se ne bi dogodilo da on izađe iz toga svog zatvora, oni su položili jamčevinu koja je iznosila 1000 dukata. Što to danas znači, pokušavat ću vam predočiti. To su otprilike 3 ili 4 dobra plemička miraza, ili za taj iznos ste mogli kupiti oko 500 volova. Dakle, to su veliki novci. Da. Imao je dosta zanimljiv život, puno toga još će se istražiti, sigurno novoga saznati. Isto je tako bogat i njegov opus. Interesantno je da je latinski opus puno veći, negdje 80%. Koliko za sad znamo, jer obrisi hrvatskog opusa nisu posve jasni. Nisu jasni. Da. Upravo je tim latinskim opusom on svoju zapravo svjetsku slavu, doslovce možemo reći, bio jedan od najčitanijih evropskih pisaca, a zapravo slava išla čak i do Japana. Kako je krenulo? Institucijom, ako se ne varam? U najvećoj mjeri institucijom. Ona je nekako bila najviše čitana, prevođena, recipirana na razne načine. 15-ak izdanja je doživjela. 15-ak latinskih izdanja u 16. i 17. stoljeću. A zapravo, kad puni podatak imate, kad zbrojite 3 njegove, recimo, najveće uspješnice, to su Institucija, Evanđelistar i 50 priča. One su u ta 2 stoljeća imale ukupno oko 80 izdanja i bile su prevedene na sve važnije europske jezike. Što se tiče japanskog izdanja, to je također još uvijek siva zona. Postoje pretpostavke da je jedno izdanje, zapravo prva knjiga u Japanu koja je objavljena na japanskom jeziku, a latiničnim pismom, 1571. da je temeljena u nekim dijelovima na Marulićevoj instituciji. Ali mi još uvijek tražimo
dobrog japanista ili japanca koji će moći usporediti latinski tekst i japanski tekst i onda nam nešto više kazati. Dakle, tu smo još na pretpostavkama. Institucija, njezin zapravo naziv, upućivanje u čestit život na primjerima, primjerima svetaca. Da. Dakle, jedno moralno djelo, teološko. Čitali su ga mnogi. Bio je zapravo prava uspješnica. Da, danas se možemo zapitati zašto je tako. Današnji čitatelj kad uzme instituciju u ruke neće naći vrlo poticajnim štivom. Međutim, treba znati nekoliko stvari. Treba prvo znati da opseg pojma književnosti u Marulićevo vrijeme i u naše vrijeme nije isti. U Marulićevo vrijeme svaka retorički, stilski dotjerana proza se brojila u književnost. Pa onda i djela koja su moralno-teološke naravi, što nama možda danas ne bi izgledala kao književna djela. Drugo, Marulić je uspio u tom svom dijelu varirati uzorne pripovijesti o likovima iz Starog i Novog Zavjeta, iz svetačkih životopisa, tako da ih je učinio nekim vrstama kratkih novela, od 20 redaka, pola stranice, stranice, koji bi onda i privukli čitatelja ne samo svojim sadržajem, koji možda bio dijelom i poznat, nego svojom vještom stilizacijom i stalnim izmjenjivanjem perspektiva. Jer svako 15 ili 100 redaka vi susrećete novu priču, novi lik, novu nekakvu situaciju koja vas može privući. To je s jedne strane zanimljivo. Drugo je, taj elegantni latinski jezik nije pretjerano zahtjevan. I treće je, što je bilo jako cijenjeno, u instituciji se nalaze stotine takvih uzornih pripovijesti i kada su svećenici morali pripremati propovjedi, a to je dakle obaveza svake nedjelje, onda su u instituciji mogli naći mnogo gradiva, nisu se morali domišljati o čemu bih govorio sljedeće nedjelje, mogli su otvoriti instituciju i naći tu zanimljivu temu za svoju sljedeću propovijed. Dakle, svećenici su ga čitali, koristili u propovjedi, a ipak je cenzura radila svoje. Nije li to djelo bilo ispaljeno u Italiji? Bilo je jedan put spaljeno 1564. u Sijeni. Zbog čega? Kako to objašnjavate? I to sa Machiavellijevim knjigama, što je isto zanimljivo. A došlo i na onaj slavni ili zloglasni indeks zabranjenih knjiga 1612. u Madridu. Pa kako sad to? Kako sad to? Da, kako to? To je jedan od paradoksa vezanih za Marulića. Marulić je toliko religiozan, bogobojazan, kršćanski pisac, a dolazi dakle u takvu situaciju. Marulić je bio osoba koja misli svojom glavom. I to se, kad malo bolje ga upoznate, to izniče na raznim mjestima. Jedan od simptoma mišljenja svojom glavom jest i u četvrtom poglavlju četvrte knjige institucije koja nosi naslov o izbjegavanju laži, gdje Marulić usuprot crkvenom učenju da je laž smrtni grijeh i da se nikad ne smije lagati, kaže da je lagati ipak dopušteno pod određenim uvjetima. I sada on navodi koji su to uvjeti. Vrlo jasno kaže, dopušteno je lagati onda kada biste govoreći istinu napravili veće zlo. Međutim, kako je institucija djelo po primjerima, onda ono primjeruje tu svoju tezu, a među tim primjerima, i to je sada vrlo zanimljivo, među tim primjerima se nalazi i Judita. Judita naravno odlazi u tabor vojskovođe Holoferna koji prijeti uništiti njezin grad i laže mu. Laže da je došla se njemu pokloniti, da mu se došla predati, da mu je došla dakle pridružiti se njegovoj pobjedničkoj strani, ali laže zato da bi spasila svoj grad, svoj narod. Dakle, njezina je laž dopuštena. Opravdana. Naravno, ipak takva obrazloženja nisu prošla, pa onda su ta mjesta u instituciji morala biti izbrisana. Kako ćete ih izbrisati? Postoje primjerci institucije danas u bibliotekama gdje su ti reci ili te stranice toliko zacrnjeni da se tekst ne da pročitati. Precrtano, dakle, nije cijela institucija zabranjena, nego samo neki dijelovi. Da.
Drugo dijelo kojim se njegova slava dalje pronosila je Evanđelistar, iako je ono namijenjeno nešto užoj publici, recimo to tako, bavi da. Se otprilike jako važnim biblijskim temama, vjerom, nadom, ljubavlju. Dakle, kako je slavu pronio mu dalje taj Evanđelistar? Evanđelistar je više, recimo, teorijska rasprava o vjeri, nadi i ljubavi, pisana, dakle, možda za malo zahtjevnijih čitatelja i ipak unatoč tome vrlo uspješna. Treba se, možemo na to pitanje zašto je Moravić tako uspješan, se još vratiti. Ono je isto skrio u sebi neke paradokse. Uh-huh. Ali ovdje vrijedi kazati da je Evanđelistar čitao možda najslavniji od svih Marulićevih čitatelja, to je engleski kralj Henrik VIII. On je to vrlo pomno čitao. Vrlo pomno čitao, da. Pokazali ste mi one stranice gdje je lijepo pocrtavao retke. Da. Imamo i tu fotografiju, ne znam da li će se to tako vidjeti dobro. Uglavnom, tad je bio običaj da se crta ovako kaže prsa uperenom rukom u retke koje su vam bili važni. Tako je. I tako je on vlastoručno na svojim primjerku. On je to pisao na svojim primjerku. Prvo treba znati njegov osobni primjerak, dakle Henrikov osobni primjerak Evanđelistara Marulićeva sačuvan je u britanskoj knjižnici. Imamo ga danas. Naime, imaju ga Britanci, mi imamo fotografije. Fotografiranje, proučenje, taj primjerak ima više od 400 Henrikovih bilježaka. Što tih podvlačenja, što nekakvih njegovih čak bilješki tekstualnih na marginama, što ovih kažiprsta koje označaju važno mjesto. Zanimljivo je da jedan od tih kažiprsta se nalazi na početku poglavlja Marulićeva poglavlja o izboru supruge. Pa naravno, što je Henrik trebao, nego razlog za razvod ili za novu ženitbu. Tako je. On je zapravo sustavno u literaturi tražio obrazloženje za svoje rastavu od Katarine Aragonske i onda je u toj lektiri došao na red i Marulić, ali ne površno, kao što ste rekli, nego uistinu temeljito. Da, spomenuli ste njegovih 50 priča. To je djelo također na tragu ovih velikih njegovih djela. Što se u njima krije? 50 priča su posvećene prijatelju i sugrađaninu Tomi Nigeru, koji je također bio svećenik, ali i diplomat i humanist, sa Marulićevom tezom koja je iznesena u posvetnoj poslanici. Budući da se ti kao svećenik također moraš baviti propovjedanjem, ja sam ti sastavio u zbirku poučnih pričica da bi mogao imati građu za svoje propovjedi. Razlika je od institucije u tome što institucija za likove uzima slavna imena iz Biblije ili iz svetačkih životopisa, dakle iz srednjovjekovne povijesti, a 50 pričica ili 50 parabola su Marulićeva invencija. Mm-hmm. On, dakle, stvara priče koje su poučne, stvara prvi dio priče uvijek nekakva anegdota, recimo o čovjeku koji je se stalno žalio da pada i da je slomio nogu, a onda kad mu se to zaista dogodilo, onda mu više nitko nije vjerovao. I onda nakon te priče ili slične slijedi Marulićevo obrazloženje, jedno moralističko tumačenje. I tako 50 priča, opet od pola stranice do jedne ili dvije stranice. Vrlo zanimljive iz naratološke perspektive, proučavane više puta, jer Marulić varira svoj pripovjedni postupak. On nije mehanički ponavljao, dakle, ni prvi dio priče, pa ni ovaj drugi moralistički dio. I njihovi odnosi se mijenjaju. Tako da danas privlači proučavatelje naratologije kao zanimljiv primjerak, recimo, latinske proze početka 16. stoljeća. A u ono vrijeme je bilo čitano jer je bilo zapravo zanimljivo i opet korisno za propovjednik. Dakle, u takvom dijelu se ponajviše možda može vidjeti njegovo književno umijeće. Možete ga vidjeti u takvom dijelu. Možete ga često vidjeti u onome što zovemo u struci paratekstovi, to jest u popratnim tekstovima, u posvetnim pismima na početku dijela, gdje Marulić mora iznijeti neku vrstu razloga zašto je to pisao, što je pisao, kome je to namijenio. Svoju poetiku. Pa čak i svoju poetiku. Da, to je naročito u Juditi dolazi do izražaja, ali zanimljiva je i posveta institucije, opet sugrađaninu Jeronimu Cipiku. Dakle, i ova koju smo spomenuli, Tomi Nigeru, tako da uvijek u tim graničnim mjestima početka i kraja dijela izlazi autor više nego u sredini gdje je uvjetovan, recimo, nekim književnim konvencijama.
a najambicioznije, najobimnije dijelo zapravo je ep Davidijada njegovo. Interesantno da za života nije bio objavljen, zapravo sve nekako zagubljen je bio do 20. stoljeća, ako se ne varam, a suvremenici su govorili o njemu kao remek dijelu. Kako sad to? To je još jedna od Marulićevskih zagonetki. Davidijada je Marulićeva suma poetika, dakle vrhunac njegovog pjesničkog, pa čak bismo mogli reći i književnog rada, barem onog na latinskom jeziku. To je ambiciozan latinski ep na više od 6.500 heksametara latinskih, koji je zasnovan kao epska obradba priče o biblijskom kralju Davidu, ali ne samo to. Inače, Davidov život i njegova ratnička djela nude mnogo građe za epsku obradbu. Ali ne samo to, Marulić je htio prikazati kako ta pripovijest o Davidu i sam Davidov lik ima jedno preneseno alegorijsko značenje. Naime, da David gotovo u svemu najavljuje ili predstavlja novozavjetnoga Isusa Krista. I taj svoj postupak je on obrazložio u jednom proznom dodatku koji se zove Alegorijsko tumačenje Davidijade, u kojem vrlo detaljno objašnjava što pojedini događaji i likovi u Bibliji u Starom zavjetu za njega znače u Novom zavjetu. Djelo je dakle bilo vrlo ambiciozno posvećeno jednom vrlo uglednom kardinalu Dominiku Grimaniju, koji je čak se u jednom trenutku kandidirao za papu, ali izgleda da nije ponudio dovoljno veliko mito, pa nije uspio doseći taj najveći položaj. A unatoč tome, evo, i unatoč tim velikim ambicijama, ostalo je neobjavljeno, iako, kao što ste rekli, Frane Božičević ga hvali, dakle, dok je djelo još u nastajanju. Jedan splitski knez koji nakon Marulićeve smrti dolazi u Split, također je imao u rukama to djelo i kaže imali bismo možda splitskog Vergilija kad bi nam bilo u cijelosti dostupno, ali ja sam vidio samo komadiće. Zašto je nestalo i kako je nestalo, mi to ni do dan danas ne znamo. Iskrsnulo je negdje 20. godina 20. stoljeća u jednom katalogu da je dakle autograf, dakle Marulićev vlastoručni rukopis u Torinu, u nacionalnoj i sveučilišnoj knjižnici. Ali i taj podatak je ostao neprimjećen i tek je prvo izdanje objavljeno u Zagrebu 1954. Otad je izašlo šest izdanja Davidijade, sada je u pripremi sedmo, ali mi dalje nemamo odgovor na pitanje zašto je Davidijada nestala. Da, kako je tako? Postoje neke pretpostavke. Jednu pretpostavku imam i ja, ali neću je sada kazati, uskoro ću nešto o njoj napisati. Davidijada je važna jer se u njoj vidi to pjesničko njegovo umijeće. Da. Interesantno je kako je zapravo psihološki opisao likove, njihovo unutarnje stanje, a i dao mogućnost dijaloga. Znači, oni govore. Da. Ovo što ste spomenuli, psihološko opisivanje stanja, za Marulića je vrlo zanimljivo iz nekoliko razloga. Kad pogledate Marulićev evanđelistar koji smo spominjali, u njemu imate niz psiholoških portreta ljudi koji su u raznim situacijama. Vrlo napredno, dakle, moderno. Da, i on zapaža kako oni reagiraju. U Davidijadi također, dakle, opis zaljubljivanja, opis ljubomore, opis mržnje, opis nastupa bijesa. Ima toga i u Juditi, ali možda je u Davidijadi još razrađenije. To je nešto što je Marulić uistinu majstor. On je majstor u tome, dakle, opisivanju stanja, a i majstor je u opisu, recimo, borbenih prizora. To je za ep jako važno. To je također jedna od crta koje su važne u Davidijadi. Ali vratimo se na psihologiju. Nije možda slučajno što je tako, jer mi znamo da je Marulić napisao jedno djelo koje je izgubljeno, ali sačuvan nam je njegov naslov. Naslov glasi Psihologija ili o naravi ljudske duše. Znamo da ga je napisao zato što nam je Božičević, koji je pouzdan svjedok, ostavio popis Marulićevih djela za koje je znao i u tom popisu se nalazi i to djelo koje je na latinskom, dopustite da je kažem, glasi Psihologija de ratione anime humane. Što je s tim dijelom bilo, kako se zagubilo, mi to ne znamo. Možda ćemo ga naći, neka dijela smo našli u zadnjih 30 godina. Međutim, ali tu je prvi put upotrijebio naziv psihologija. Je li ono to međunarodno uvažena činjenica? To je poznato? To je točno, da. Ono što je
pouzdano poznato i što su prihvatili i međunarodni povjesničari psihologije jest da je to prva zabilježena pojava riječi psihologije u povijesti. To možda danas izgleda neobično. Zamislite Grke koji su toliko pisali o duši, o psihe i o logosu, a nikad to nisu spojili. A naš Marulić je to učinio. On je to učinio. Dakle, on je stvorio, koliko znamo, prvi tu kovanicu psihologija, tako kod njega zglasi. I znamo čak da je to djelo nastalo negdje oko 1518. godine. I interesantno je još nešto, da danas možemo lakše čitati Marulića na latinskome nego možda na hrvatskome. Zašto? Tako volimo kazati, zato što danas kada uzmete Marulića u ruke, onda za gotovo sva njegova djela postoji prijevod na suvremeni hrvatski jezik. Da. I onda ako ne znate latinski, čitate hrvatski i to je jednostavno. Nešto gubite, naravno, ali ipak možete proći kroz tekst. A kad čitate hrvatska djela, onda to je stara čakavica koja zapravo današnjem čitatelju teško prohodna. Do duše postoji prijevod Judite na suvremeni hrvatski jezik. Postoje čak dva prijevoda. Jedan je napravio Marko Grčić, drugi Nikica Kolumbić. Ali se pitam, dobro, naučiti latinski to je malo veći posao. Ali se ipak pitam, dobro, stara čakavica, a i dalje je to hrvatski jezik. Pa zar ne bi vrijedilo, dobro, možete zagledati u Grčićev prijevod, ali treba gledati i u izvornik, jer nije to isto. Nije naravno, to isto. Naravno. Dakle, ono majstorstvo pjesničko se može vidjeti samo u izvorniku. Na izvorniku. Da. O tom izvorniku, o Editi, koje namjerno večeras nismo ništa govorili, ćemo u našoj idućoj emisiji. Hvala vam na razgovoru. Hvala vam. I s time ćemo se za večeras oprostiti s Marulićem, poštovani gledatelji. Budite s nama i u drugoj emisiji u Marulu, kada ćemo vam dokazati koliko je njegova Judita posve moderna junakinja, a ne neki dosadni stari tekst. Pa ona je žena koja je hrabro uzela stvar u svoje ruke i postala heroina u svijetu u kojem su zatajili muškarci. Doviđenja. Dike ter hvaljenja pred svetoj Juditi, smina nje stvorenja hoću govoriti. Zato ću moliti Bože tvoju svitlost, neh ti mi kratiti u tom punu milost. Ti s onki da kripost svakomu dilu nje, i njeki pul lipost s počtenjem čisti nje. Ti poni sad mene tako jur napravi, jazik da pomene, ča misal pripravi. Udahni duh pravi, umni ljubav tvoja, da sobom ne travi veće pamet moja. Bludeći, ozoja s družbom stari poet, Boge čtovako ja, ki mi svit biše spet. Da ti snada sve svet, istini Bože moj, ti daješ slatko pet, verni mi si ti pokoj. A ne skup trikrat troj, divička okola pridavši još u broj s gitarom Apola. Uzdvigni od zdola glas moj k nebu gori, gdje tvoga pristola čtuju svetih zbori, da der u tvem dvori bude ti uslišan, dokol izgovori od Judite pisan.